njima. I prije utakmice, a i za vrijeme utakmice je bilo nakon kavge sa njima. Bili su tako da sam ja dalje završio nakon 3 dana na odmoru i tako. A sve je bilo u redu. Na kraju policija je rekla da su se neki domaći navijači... To je navijačka skupina, kužiš. To je kupio se narod i navijač, kužiš. A mi dođemo, ono, kužiš, idemo, ono, brijemo na to, kužiš. Usilja, kužiš. Recimo do... Kuđa ne vole nikoga. Nas je držala ljubav za povratak imena Dinamo, ali svi smo, znaš, bilo je to, ušlo je politike, ušlo je svega, ušli su neki ljudi gdje nisu trebali, kada mi smo ostali vjerni Dinamo, oni su poklekli, kužiš. I ono, malo je došlo do sukoba, ali nas je držala ta ljubav za Dinamo, svi smo isto razmišljali kako je, bilo je malo sukoba. Krvavi. Svako ko dođe u naš grad, on provocira. Jer ovo je naš grad i... svako ko dođe tu na danu utakmice igra s Dinamom i nosi kontra dres ili šal, oni svjesno došli dobiti batine i on ih treba dobiti. Jer to je naš grad i mi smo tu da branimo čast grada i čast kluba. Taj da, ako iko provocira, provocira taj koji je došao. Jer ja kad dođem u Split, kad dođem u Rijeku, u Osijek, ja provociram, ja obučem dres Dinamo i ako sam spreman dobiti batine, ja ću tići u grad i hoda pod njihovom trgu glavnom. I... Njega netrpeljivost. To je ritual, kaj? To je normalno u navijačkom svijetu. Kako Dinamo dobiva neke druge na golove, tak mi dobivamo neke druge na batine. I to je to, kuj? Ne mora se to dogoditi danas, sutra, ali da se dogodi za 5 godina da neko izgubi život, na primjer nekako mladi dječko, ili bilo kakva osoba, mlada osoba da izgubi život zbog nekakvog Varteksa, Dinama, Hajduka, bez obzira, zbog bilo kakvog kluba, to bi zbilja bilo žalostno, jer to bi nas trebalo zbližavati, na primjer. Prije to bilo sve spontano, drugačije, ne spontano. Kad se sjetim, vodio sam navijanje na Dinamo Hajduk, na primjer, na sjevernoj strani, na Torcidu. I meni se čini da dolazi do toga, najviše da dolazi do tog sukoba između tog sjevera i juga zbog toga što svi misle da novci dolaze u Zagreb i valjda da se tu množe ne znam kako i da svi uživaju od tih novaca. Obični ljudi, što dakako nije istina, to znači sam ti i ja i bilo kog tu da u Zagrebu. Slušali skandal u Hrvatskoj. Jeste vi dobili batina kako Zagreb? Ja jesam. Dobili smo španjskog Crba na Badr Barcelona. Dobio sam na Dinamo Rijeka, sam istrgal nogu u Rijeci. Ne možeš znati ako ne dobiješ. Vidiš svjesno, znači ako daš, možeš i dobiti, kad tad. Pa dobro, dobio sam 2-3 puta batina, baš batina stvarno i ono, ne bježim od toga, on sam i dao. I tak. Moja žena s Korčula i Dalmatinka i imam brata i Turci. Pa kako onda se s njezinim bratom slažiš? Oh, fuck. Stvar na koju treba raditi.